Niz različitih događaja proteklih sedmica okuplja veliki broj kako domaćih, tako i stranih turista u Mostaru. Prije nekoliko dana obilježen je jubilej obnove Starog mosta, a danas spektakularni skokovi. Turisti pristigli sa svih strana svijeta, oduševljeni su sadržajem. Charlie je stigao čak iz Sjedinjenih Američkih Država kako bi posjetio jedan od najljepših gradova u Hercegovini. Stari most u Mostaru ga je impresionirao. Kaže, nije ni slutio da je 90. godina most bio potpuno razrušen. Želio sam doći i vidjeti most i mogu reći da je zaista fenomenalan. Gledali smo skakača i zaista je impresivno. Stari grad je fenomenalan. Osjećavam srednjovjekovni duh ovdje. Bosna je fantastična, hrana također. Baklava je odlična, kafa je dobra. Svi su prijateljski nastrojeni, čak i kada ne pričaju tako dobro engleski, vrlo su gostoprimljivi. Tako da je ovo zaista jedna divna posjeta. Na ulicama Starog grada čuli su se mnogi svjetski jezici. Ove godine u gradu je veliki broj turista iz Njemačke koji su rekli da će se rado ponovno vratiti. Putujemo od Bosne i Hercegovine do Krfa, do juga Balkana. Prvi utisak je odličan. Bili smo na nekoliko mjesta, obišli smo crkve, džamije, hrana je zaista dobra. Ćevapi su odlični. Vidjeli smo vodopad Kravice i ostala turistička mjesta. Pozitivno sam iznenađen Bosnom i Hercegovinom, čak i učim malo bosanski jezik. Planirali smo odmor u Bosni i naravno da smo morali posjetiti Mostar jer je jedna od većih znamenitosti. Ovdje smo tek pola sata, tako da nismo mnogo vidjeli, ali već smo dobili lokalno pivo, koje nam se mnogo sviđa. Most je također prelijep, voda je hladna, lijepo je na toplom danu. Emin je u grad na Neretvi stigao iz Istanbula. Najviše su ga fascinirale kulture koje se isprepliću na jednom mjestu. Zaista volim ćevape i mi imamo sličnih jela, ali ih ne jedemo s kajmakom, tako da je to drugačije za nas. Kada je riječ o kulturi, vidjeli smo da kršćanstvo, islam i druge religije žive zajedno u jednom ovako malom gradu, gdje možete vidjeti i crkve i džamije, tako da je to nešto što je u osmanskom stilu, reklo bi se, zaista je predivno. Dolazim iz Sjedinjenih Američkih Država, obilazio sam Dinaride, a Mostar se činio kao lijepo mjesto za posjetiti nakon toga, upoznati kulturu ovog dijela. Vidjeli smo most, nevjerovatan je. Čuo sam i da je obnovljen, izgleda savršeno. Prodavači iz lokalnih radnji nisu bili raspoloženi za kamere, ali su nam kazali da su zadovoljni brojem turista koji posjećuju Mostar, a čini se da ih je svake godine sve više. Statistike, broj noćenja, kao i jednodnevne posjete pokazuju da se Mostar ozbiljno pozicionirao na turističkoj karti svijeta.